Dragi gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Zorana Vukić, a vi gledate Pravo pitanje. Evo što smo vam pripremili. Potpisan kredit za financiranje Sljemenske žičare. Završetak energetske obnove Zagrebačkog doma za starije osobe Trešnjevka. Pitali smo građane što misle o upotrebi pirotehničkih sredstava u blagdansko vrijeme. Zatvaranjem birališta jučer u 19 sati službeno je završen prvi krug izbora za predsjednika Republike Hrvatske. Za petogodišnji mandat borilo se 11 kandidata, a izlaznost na ovim izborima je u porastu. Državno izborno povjerenstvo objavilo je kako je do 16.30 ukupna izlaznost iznosila 38,82%, odnosno 1.343.816 ljudi. U usporedbi s izborima provedenim 2014. izlaznost je do istog vremenskog perioda iznosila 36,36%. Pobjedu u prvom krugu odnio je Zoran Milanović sa 29,55%, odnosno 562.779 glasova, a pridružila mu se i aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja je na izborima osvojila 26,65%, odnosno 507.626 glasova. Pitali smo građane koliko su zadovoljni prvim krugom izbora, te kakva su očekivanja u drugom krugu izbora. Zadovoljni? Nisam. Nisam imao za koga potpisati, ali ipak sam okružil Kolindu. Potpuno očekivano. Ništa više. Kome predviđaš pobjedu u drugom krugu? Kolindi. Zašto? Pa zato što je HDZ. Misliš da je to presudno? Pa definitivno. I Škorine glasove će pokupiti, tako da nema baš puno šanse Milanović. Što da vam kažem, da li sam zadovoljna? Da. Bože moj, vidjet ćemo, još ništa nije gotovo, ne? To je tek prva runda, dalje ćemo vidjeti. Kome vi predviđate pobjedu u drugoj rundi? Nikome ne predviđam, sve je toliko tjesno da ćemo vidjeti kakva će biti sreća. Nisam ništa gledala prema tome, bilo je dosta gusto. Aha, niste glasali? Jesam. Kome predviđate pobjedu u drugom krugu? Ja bih dao Kolindi jer nemam koga drugo izabrati. Ali da iskreno kažem, sve bi promijenio. Potpuno bi mlade ljude dao. SDP, HDZ, SDP, HDZ, to vidi se, 30 godina nisu ništa napravili, kaj drugo. Treće mjesto po izbornim rezultatima pripalo je Miroslavu Škori, koji je imao 24,45%, odnosno 465.703 glasa. Tak je očekivano, samo sam ja malo više očekivao da bi Škoro dobio koji da bi učio drugi krug, ali nije, i to je ovak, je ovo sve normalno. Znači Škoro najveće iznenađenje? Najveće iznenađenje, meni je žao što nije osobno, što nije još više, što se nije plasirao drugi krug. Evo, što vi predviđate u sljedećem krugu, ko bi mogao odnijeti pobjedu? Tu će biti, ne znam da li će od Škore navi, koji su glasili za Škoru, da li će htjeti glasa za Kolindu, a u svakom slučaju bit će tjesno. Da li sam zadovoljan? Jesam i nisam. Konkretno o kom se radi? Pa evo, o vašem favoritu, ne morate otkriti ako ne želite. Ne znam, moj favorit bi bio ovaj Škoro koji mi je nekako najprirodniji, ima jedan kućni odgoj. Dok ovi nemaju, to je prepucavanje, slušali ste Kolindu, retorika nikakva, narod, Hrvati, narod, gdje je program? Jedna šablona koja je ustaljena u našem društvu. Tako, najlošiji govor je ona imala. A ovo, ne znam, stvarno katastrofa. Kome predviđate pobjedu u drugom krugu? Pa mislim da će ova mašinerija pobijediti Kolinda. Mada jedan i drugi nisu ništa. Ista priča. Sve se ponavlja, ista retorika. Znate, narod, Hrvati i to je to. Jedna te ista šablona, stvarno, ne. Ništa. Pa to nisu za mene samo bili ili za bilo koga. To su za svi nas koji su htjeli ići na izbore i ko je pobjedio sad. Neki zadovoljni, neki nisu, ali uglavnom to su bili demokratski, pravi demokratski izbori da biraš koga želiš ili ko ti je bolji i tak, izabrali su. A kako ste vi? Jeste zadovoljni? Jesam, pa zadovoljan sam. Šta ćeš, takva je procedura da se bira i tu je pravo, demokratsko pravo. Ideš, uzmeš listić, zaokružiš, vratiš listić u kutiju i... To je to.
to je to. Da. A kome predviđate pobjedu u drugom krugu? E, to je neizvjesno, pa vidite da je tesno, mislim, eto, sad malo je Škoro, recimo, uzeo više ovih glasova za Kolindu, ali bit će tesno i u drugom krugu. Grad Zagreb i Zagrebački električni tramvaj s predstavnicima četiriju banaka potpisali su ugovor za dugoročno zaduživanje i davanje jamstava za dugoročni kredit za financiranje projekta izgradnje žičare Sljeme i garaže vrijedan 537 milijuna kuna s kamatom od 2,75%. Nakon pregovora grada i banaka koji su trajali zadnjih 6 mjeseci, ugovor o kreditu za financiranje izgradnje Sljemenske žičare je potpisan. I da smo uspjeli na kraju ovaj klubski kredit zatvoriti u iznosu od 537 milijuna kuna sa kamatom od 2,75% na iznos od 15 godina u suglasnost gradske skupštine i jamstvo grada Zagreba u iznosu od 80% kredita. Većina ili skoro svi kapitalni projekti grada Zagreba su financirani kreditima. To je svugdje praksa u svijetu, pa i u gradu Zagrebu. Da bi nešto napravili, trebate imati zemlju, trebate imati kapital i trebate imati ljude koji će to napraviti. Kad nemate cash flow ili kapital iz tekućeg priliva, onda držite kredit. To nema nikakve filozofije. Zagreb ima svoje posebnosti, naglasio je gradonačelnik. Grad Zagreb je jedini grad od glavnih grada Europske unije od nove godine uz program koji ćemo prezentirati ovih dana, uz Odu radosti i himnu Republike Hrvatske na Ilačić placu u ponoći. 6 mjeseci ćemo biti glavni grad Europe. Jedina evropska metropola koja ima planinu 10 km od svog središnjeg placa i jedini grad u Europi koji ima svjetski kup u skijanju na planini od 1036 metara. U sklopu žičare gradi se i objekt s podzemnim garažama, što će, naglašavaju iz grada, potaknuti građane da se odvezu žičarom i bezbrižno uživaju u prirodi, a garaže će doprinijeti i očuvanju okoliša. Stara ljepotica koja je bila 36 godina. 44 godine u funkciji, je otišla prije 10 godina u mirovinu, a ovo će biti nova ljepotica koja će narednih 50 godina, uvjeren sam, biti na dobrobit ne samo našim sugrađanima, nego svima onima, kao što reče predsjednik uprave Privredne banke, gospodin Lucić, prezentirati turistički potencijal grada Zagreba. Svaki čovjek ili svako drugi čovjek koji dođe u grad će željeti se žičarom dopeljati na Sljeme i doživjeti Zagreb iz tičije perspektive. Najavljen projekt zajedno sa odašiljačima i vezama stavljanja i tornja, TV tornja u funkciju na Medvednici. Sve banke sudjeluju s jednakim iznosima u ovom kreditu. Radi se o dugoročnom klubskom kreditu, kunskom, u iznosu od 537 milijuna kuna, čija je namjena financiranje infrastrukturnog projekta gradnje Sljemenske žičare. Moram priznati da smo svi i dodatno jako uzbuđeni oko ovog projekta, jer znamo koja je važnost ovog projekta ne samo za grad Zagreb, već i za ukupnu turističku ponudu Lijepe naše. Još jednom htio bih zahvaliti evo gradu što projekt i prema našim spoznajama jako dobro napreduje i veselimo se i kao kreditori, a i osobno biti što skoriji korisnici tog novog infrastrukturnog, ja bih rekao, pothvata. Cilj ovog projekta je približavanje Medvednice Zagrepčanima i dolazak Zagrepčana na Medvednicu. Mi znamo kako je žičara jedan od vitalnih projekata grada Zagreba, Zagrebačkog električnog tramvaja, kao i svih naših građana, pa i turista koji dolaze u grad Zagreb. Zet je bio upravitelj stare žičare Sljeme, koja je izgrađena davne 1963. vozila 44 godine do 2007. godine. Upravljali smo njome, no ta žičara je bila daleko manje kapaciteta nego ova današnja žičara koja se gradi. Stara žičara je imala kapaciteta cirka 500 putnika u sat vremena, što je u vrijeme u zimskim uvjetima, kada je najveći dio naših građana
odlazilo na Sljeme uživati u snježnim radostima, izazivalo dugotrajno čekanje, čekalo se i do sat vremena i više. Nova Sljemenska žičara je, znači, ova izgradnja daleko većih kapaciteta. A kapacitet je 1500 putnika u jednom satu. Nova Sljemenska žičara biće duga više od 5000 metara, što je čini jednom od najduljih žičara u Europi. Imaće 84 kabine s po 10 sjedećih mjesta. Vožnja će do gornje postaje trajati 16 minuta s brzinom od 6 minuta u sekundi. Sljemenska žičara svim posjetiteljima biće otvorena na Dan grada Zagreba 31. svibnja 2020. godine. U tijeku je završetak radova energetske obnove Zagrebačkog doma za starije osobe Trešnjevka. Riječ je o obnovi koju sufinanciraju Grad Zagreb i Europska unija, a s kojom će dom uštedjeti skoro pola milijuna kuna godišnje. Kako bi se zaokružila energetska obnova domova za starije osobe u vlasništvu Grada Zagreba, potrebna je energetska obnova za još dva doma. U Zagrebačkom domu za starije osobe Trešnjevka, u kojem živi 284 korisnika, ova zima bit će još toplija, jer se privodi kraju energetska obnova doma, čija vrijednost projekta iznosi oko 6 milijuna kuna, a za koji su dodijeljena bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu od preko 3 milijuna kuna. Provedbom mjera mi ćemo daleko, znači, smanjiti emisije CO2, smanjit ćemo troškove za energente, napravit ćemo, ono što je jako važno, zdraviji i ugodniji okoliš za korisnike zgrade, jer znamo da oni koriste te zgrade 24 sata, da je to u stvari njihov dom u kojem oni imaju u kojem oni borave, žive, vesele se i jednostavno mi moramo osigurati maksimalno što možemo ugodniji boravak u toj zgradi koliko je u našim mogućnostima. Energetska obnova obuhvaća obnovu vanjskih obloga objekata, promjenu stolarije, izolaciju krovišta, podnih obloka i postavljanje termoregulacijskih objekata. Da bi mogli pratiti sve rezultate kojima ćemo od energetskog razreda E postići energetski razred B, mi smo predvidjeli i ugradnju daljinskog očitavanja potrošnje energenata. Time će naš sustav koji je gradski pratiti kompletno, znači na godišnjoj bazi, da li smo mi postigli uštede koje smo planirali, a one bi trebale iznositi 78% u odnosu na prijašnje potrošnje. Dovršetak radova očekuje se u veljači sljedeće godine, kada će zgrada doma iz energetskog razreda E prijeći u energetski razred B, a koji troši mnogo manje energije, čime se štedi, ali i čuva okoliš. Možemo reći sada, već vidimo učinke pozitivne nove fasade, ali i drugih radova koji su rađeni na izmjeni stolarija, tako da evo za sada imamo financijske učinke, uštedu od 20% u troškovima za energente. Ja sam u jednokrevetnoj sobi, imam balkonska vrata, imam prozor. Sad sam super zadovoljna jer kad zatvorim onda je stvarno zatvoreno, a prije su bila ona stara drvena vrata pa onda mogo je miš ući unutra. Kroz programe energetske obnove u Gradu Zagrebu proći će ukupno 136 zgrada, u što spadaju domovi zdravlja, dječji vrtići, sportske dvorane, škole, ali i domovi za starije osobe. Što se tiče same realizacije energetske obnove, do sada smo mi obnovili 48 zgrada, 7 zgrada u tijeku je izgradnja i do sada je uloženo 216 milijuna kuna. Što se tiče samog sufinanciranja, koliko je do sada ostvareno iz europskih fondova, to je iznos od 162 milijuna kuna. Znači, to su sve neke velike brojke. Kad pogledate jednu zgradu, možda ono nije toliko kao velika investicija, međutim to sve treba staviti na jednu hrpu, a onda su tu i značajne investicija i značajni rezultati. Do sada je završena energetska obnova u Domu za starije Park, Domu za starije Dubrava, a u pripremi su radovi na energetskoj obnovi Doma za starije Peščenica, ali i Ksaver. S time će se zaokružiti energetska obnova domova za starije u vlasništvu Grada Zagreba. Nakon dugih mjeseci neprestane gužve i kontinuiranih radova, završena je obnova Mosta slobode u Zagrebu. Nakon 9 mjeseci radovi na Mostu slobode završeni su. Završena je potpuna sanacija ograde, vijenca i pješačkih staza.
Izvršeno je potpuno rušenje starih pješačkih staza te izgradnja novih. Postavljene su i nove čelične ograde. Estetski izgled skoro je pa besprekoran. U suglasnosti sa Ministarstvom unutarnjih poslova da se maksimalno poveća sigurnost svih dionika koji prometuju u ovom mostu. Izvršena je ugradnja osim pješačke također i odbojne ograde, znači da se maksimalno oni sačuvaju od naleta na motorna vozila. Ukupna vrijednost investicije je 27 milijuna kuna. Obzirom znači da projekt sanacije svih mostova se definirao izrađenim šestogodišnjim planom u kojem su točno decidirano navedene kratkoročne i dugoročne faze, ovisno o istražnim radovima koje se treba pristupiti kako bi se povećala dugotrajnost i stabilnost svih znači, cestovnih objekata na području grada Zagreba. Sukladno tome izrađuju se projekti sanacije pojedinih elemenata cestovnih objekata i nakon provedenog postupka pristupa se radovima. Radovi na mostu trajali su od ožujka. Ukupna dužina zahvata bila je 741 metar. Sada je most sigurniji za prometovanje vozila i za pješake. Gradonačelnik Zagreba zahvalio se izvođačima radova i svim građanima. Ja se još jednom zahvaljujem Zagrepčanima na strpljenju jer to se radilo ovdje maksimalno i po ljeti. Sjećam se da smo jeli zajedno ćevape po ljeti, kad još dok su ljudi bili na odmoru, ovdje dole ispod vijadukta. Ljudi su bili strpljivi, Zagrepčani strpljivi, ja se zahvaljujem i ovo sad izgleda odlično. Ostali mostovi također će ići u sanaciju. Gradonačelnik je dodao i kako se spremaju novi projekti koji će se realizirati kroz nadolazeći period. Mogu samo najaviti da je u tijeku odabir izvođača za sanaciju mosta Mladosti, odnosno vijadukta koji se priključuje na most Mladosti sa južne strane iz Novog Zagreba u vrijednosti od procijenjenoj vrijednosti 80 milijuna kuna. Do nove godine bi to trebalo biti okončano i negdje ako bude sve u redu, početkom veljače i počet ćemo radove na sanaciji vijadukta Mosta Mladosti. Kao i svake godine, velik broj mladih kupuje pirotehnička sredstva. Prema statistikama, svake se godine nekolicina mladih ozlijedi prilikom nepravilnog rukovanja pirotehnikom, a pojedini njom rukuju u nedozvoljenom razdoblju godine. Velikom broju mlađe populacije sinonim za blagdansko razdoblje su petarde. Svjedoci smo nepoštivanja propisanih datuma za uporabu pirotehnike koja je dozvoljena od 27. prosinca do 1. siječnja, pa smo pitali građane za mišljenje o petardama i trebali iste zabraniti. Misliš da bi trebalo zabraniti? Pa u neku ruku trebalo bi ograničiti korištenje, da sad na koji način, pogotovo možda klincima, jer ni ne razumiju šta se događa, jel da posljedice svega. Trebalo bi. To je nije dobro za nikoga. Ni za životinje, niti za ljude, ni za djecu, isto. Trebalo bi. O petardama, sve najgorije. Trebali ih zabraniti? Ja bih ih zabranio. Na koji način možda možete? Poštrbi malo na blagajnama i ove ke prodaju, ne? Prema podacima Europske statističke agencije Eurostat, godišnje se u Europsku uniju uveze 110 tisuća tona pirotehnike, a prema procjenama u Hrvatskoj se na pirotehniku potroši na desetke milijuna kuna. U Republici Hrvatskoj djeca mlađa od 14 godina za korištenje petardi mogu olakšati roditeljski novčanik za 1000 do 3000 kuna. Po meni za novu godinu nemam ništa protiv, a prije toga bi zabranio. A petarde, ko petarde, kaj? Ko zna rukovat, njima zna, ko ne zna, ne mara ih ni dirat, ni kupovat. Osim građana, pate i kućni ljubimci kojima petarde posebno štete. Mislim, imaju jače osjetila. I onda to njima jako smeta, pa onda ako bi se moglo izbjeći, svakako bi izbjegao. Imam doma jednu mačku, mala djeca, sam se stresem isto, ne? Moja mladost je prošla, ali nikad nisam to prakticirao. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se idućeg tjedna u isto vrijeme. Do tad nam svakako pišite. Doviđenja i ostanite dalje uz program Mreže TV Zagreb. Thank you.